Ćao svima, dobrodošli na moj kanal Najbolji recepti Seida. Danas pravim najjednostavniju pogaču. I sad na brzinu da zamijesim pogaču. Dodat ću sol i 2 praška za pecivo. Dodala sam sol, 2 praška i sad ću da zakuham pogaču. Tijesto ću da isječem na 6 jednakih dijelova. I ponovo svaki dio premjestiti i napraviti male loptice. Spremne, naumila sam tepsiju i razmazat ću. I poredat ću pogačice. Sjemenke koristite po želji, ja ću staviti suncokret sjemenke. Prethodno sam zagrijala rernu na 250 stepeni i peći ću je na 200 stepeni od 30 do 40 minuta, sve zavisno od rerne. I evo je, pogača je gotova. Na brzinu, kad nema hljeba, sad pa sad bude gotovo. I to je to. Pa do sljedećeg videa, ja vas puno pozdravljam, želim vam svako dobro. Ako vam se sviđa video, pretplatite se na moj kanal. Ćao! U opisu videa napisat ću detaljan recept.